Dobar dan, dobrodošli još jedan Hristo S vlog. Evo danas ću vam predstaviti jedan model od VTEC-a, a radi se o modelu 1911. Znači ovdje se radi o full metal gas blowback pištolju na zeleni plin, što znači da je cijeli metalan i puni se ovdje na donji ventil kao slično upaljaču. Znači ovdje se radi o jednom klasičnom 1911 Vulgaris, znači to je skroz old school, najstariji. Jedino što je to razlika je tom što ovaj ima plastičnu držku. Ovdje tu ima, možete se ovdje zakačiti lanyard, safety mu je ovdje, to samo pomaknete prema gore. I on kad ispuca sve metke ostaće ovako u zadnjem položaju. I spremnik, možete ovo tu oprugicu nategnuti i zakačiti ovako ovdje. I onda odalje možete puniti kuglice. I onda na taj način štedite usne. I kao svaki 1911 također ima ovu tu kočnicu, tako da ako ovako stisnete okidač on neće pucati. Znači ovako neće, nego ga baš morate uhvatiti punom rukom i to je to. Također u cijevi ima ovako navoj, tako da možete staviti nekakav adapter da bi mogli staviti tracere, prigušivače i sl. I eto, to bi bilo sve. Ako imate još nekih pitanja u vezi ove replike, ali želite vidjeti neku drugu, slobodno pišite komentar. Lijep pozdrav!